Hvala lijepo pa ste došli. Tužni smo, razočarani malo nakon sinoć poraza, ali ponosan. Ponosan na Hrvatsku, ponosan na našu reprezentaciju, ponosan na naše igrače, osobito na njih koji su napravili zaista veliku stvar. Rekao sam i sinoć da moraju biti ponosni na ovih 5 godina, na ovu Ligu nacija i ovo što je bilo u Rotterdamu. Oni su doveli u tuđu državu 35.000 Hrvata, što je u povijesti sigurno najveći broj Hrvata na jednoj utakmici. I to ono što je hrvatski narod prepoznao, što je pošao za njima. Teška utakmica, velika utakmica, na kraju izgubili smo na penale. Ja sam jučer rekao da su penale lutrija, ali nisu lutrija, pogriješio sam. To je mentalna snaga, to je kvaliteta, to je sposobnost i, nažalost, Španjolci su bili sinoć u tome bolji od nas. Žao mi je zbog poraza, žao mi je zbog pogotovo i naših starijih igrača, specijalno Luke, Perišića, Vide, Kovačića, Brozovića, da nismo uspjeli okrunuti ovu sjajnu generaciju hrvatskog nogometa i žao mi je ovih ljudi koji su bili u Rotterdamu. Ali evo, ponos do neba, hvala svima još jedan put i idemo dalje.